Posjetitelji Samoborskog bunkera mogli su kroz istoimeno predavanje saznati zašto je važno prepoznati skoliozu na vrijeme. Jedno je to u nizu predavanja i aktivnosti koje organizira Samoborska udruga roditelja za lokalne aktivnosti. Mislim da je predavanje interesantno, odnosno sama pojava skolioze, zbog toga kako mi danas živimo. Jer ako razmislimo o današnjem načinu života i načinu kako je bilo prije 50, 100, 200, 500, 1000 godina, danas mi uglavnom sjedimo i dobar dio dana provedemo sjedeći, a to sjedenje, s obzirom na stolce i sve skupa, i s obzirom da mi nismo skrojeni za sjedenje, provodimo u raznim položajima koji nisu zapravo pogodni. Cijeli taj moj zadatak da upoznamo javnost, da podignemo svijest o tome, da naučimo roditelje što bi trebali gledati na svom djetetu, tako da ne bude situacija da kasno vide i da je onda već situacija ili za nošenje ortoze ili kako se zna dogoditi da su stupnjevi koji su već predviđeni za operaciju. Pojava skolioze 4 puta je češća kod djevojčica nego dječaka, trebaju prepoznati na vrijeme prije nego su potrebne teške šrotove vježbe, odnosno kinezioterapija skolioze. U Rugvici su otvorene plazma sportske igre mladih, najmasovnija sportska manifestacija u Europi koja pruža priliku djeci osnovnih i srednjih škola da potpuno besplatno sudjeluju u vrhunsko organiziranim natjecanjima, u čemu su pripomogli i rugvički osnovnoškolci. Ja sam tu došla kao kretač bodova i pomažem u spremanju i tako. Evo, ti mi malo reci zašto ti je drago da se sport. Pa sva djeca se ovdje uvijek okupljaju, uvijek svi igraju se ovdje i druže se većinom. I mislim uvijek se zabavljaju. Zato što nešto što je sport, djeca vole, neki ne vole, ali kroz to isto možeš naučiti nešto. Plazma sportske igre mladih organiziraju se već 24 godine, a do sad je sudjelovalo 1.700.000 sudionika koji se ove godine natječu u 10 sportova. Danas u Rugvici započeli smo s našom turnejom radosti koja će ove godine obići 24 grada i općine diljem Hrvatske. Djeca se kroz turneju radosti natječu u graničaru i atletici, imaju mogućnost plasiranja na našu državnu završnicu u Splitu, a paralelno sa tim provodimo i od već od siječnja sportska natjecanja u ostalih 8 sportskih disciplina. Sportske igre mladih drugi put su u općini Rugvica. Izrazito nam je zadovoljstvo što se turneja radosti otvara upravo ovdje u Rugvici. Jedna odlična priča koja potiče mlade na sport i nadamo se da će s ovom turnejom radosti doći još sportaša u našu Rugvicu, da će mladi dobiti volju. Zato mogu reći da smo jedna jako uspješna sportska općina. Ove godine očekuje se da će u plazma sportskim igrama mladih sudjelovati 200.000 sudionika. U maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Krapina predstavljena je izložba slika umjetničke udruge Ama Artem u stilu secesije s puno cvijeća. Da, zato što svaki autor se zapravo našao u svojoj spoznaji. Ono što je njemu vjerojatno bilo na duši, na taj način je i napravio sliku. Da. Članovi udruge su izašli iz svoje zone komfora i uložili trud u nova znanja. Malo im je to bilo jako zahtjevno i teže leglo, ali ja sam ponosna da je masu njih izašlo iz svojeg uobičajenog okvira i da su pokušali istražiti tu secesiju i da su pokušali to uklopiti u svoj način slikanja. Suradnja Pučkog otvorenog učilišta Krapina i udruge Ama Artem traje već 5 godina i vrlo je plodonosna. Ovdje u našoj maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta, odnosno u maloj galeriji kako je mi znamo zvati, suradnja je vrlo dobra i umjetnice vrlo rado dolaze k nama u Krapinu. Grad Krapina također je zadovoljan suradnjom te vide obostranu korist u ovakvim izložbama. Obostrana je korist da mi upoznamo njih, da oni upoznaju nas, a evo raduje mislim taj njihov pristup da uvijek imaju jednu temu, a toliko različitosti u toj temi. Izložba cvijeća u secesijskom stilskom pravcu zasigurno je osvježenje koje saziva i najavljuje proljeće. Ako želite iskusiti prijevremeno proljeće, možete ovu izložbu pogledati do 15. travnja u radno vrijeme Pučkog otvorenog učilišta Krapina.